Poduzetnicima Primorsko-goranske županije na raspolaganju 620 tisuća eura za sufinanciranje troškova opreme i poticanje energetske učinkovitosti. U Rijeci počeo Europski tjedan mobilnosti, na Korzu predstavljena udruga oboljelih od mišićne distrofije. Sve do nedjelje na trgu 128. brigade Hrvatske vojske održavaju se Dani Slavonije. Nakon gotovo 6 godina pauze, Sunset Boulevard vraća se na daske Riječkog kazališta. Matija Jurišić, 21-godišnji Riječanin, postao je prvak Europskog prvenstva na brdskim stazama. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno uz povremenu kišu, puhaće umjerena do jaka na udare i olujna bura. Primorsko-goranska županija uspješno je provela natječaj i dodijelila potpore poduzetnicima za podizanje turističkog potencijala Gorskog kotara. 14 projekata dobilo je 77 tisuća eura za opremanje i uređenje te nabavku opreme u objektima ugostiteljske i turističke namjene. Već je objavljen i jedan novi natječaj. Kod mjere 1, dakle sufinanciranje troškova opreme i prerađivačke djelatnosti, prihvatljive su aktivnosti sufinanciranja nabave dugotrajne imovine koja služi unapređenju modernizacije obavljanja proizvodne djelatnosti, a u mjeri 2, koja se zove poticanje energetske učinkovitosti, u principu se odnosi na fotonaponske elektrane. Maksimalni iznos je 10 tisuća eura, odnosno do 80% investicije, dodao je zamjenik župana, koji nije propustio čestitati ni novi sportski uspjeh u županiji. Želimo čestitati našem Matiji Jurišiću, europskom prvaku u brdskom automobilizmu. Dakle, Matija Jurišić, 21-godišnji Riječanin, ostvario na 43. buzetskim danima svoju 10. pobjedu u 10. utrci ove sezone, te se tako kao jedan od najmlađih ikada okitio titulom europskog prvaka u kategoriji 1 turistički automobili. Matija je tek treći Hrvat kojim je to uspjelo, nakon Nike Pulića i Tomislava Mukvića. Pa još jednom čestitke. Pročelnica za poslove župana i županijske skupštine izvijestila je o uspješno provedenom natječaju za udruge civilnog sektora. Za rad vatrogasne zajednice, vjerske zajednice i udruge proizašle iz Domovinskog rata. Ovaj javni poziv za financiranje manifestacije događaja udruga proizašlih iz Domovinskog rata, za koje je županija izdvojila 44.500 eura, prijavilo se 7 udruga i dobili su sredstva za niz manifestacija koje su organizirali i koje će organizirati do kraja 2024. godine. Iznos sredstava koje su dobili iznosi od najmanje 600 do najviše 26.000 eura. Udrugama civilnog društva dodijeljeno je 100 tisuća eura za 151 manifestaciju od 138 prijavitelja. Za demokratske i političke kulture 3600 eura, za gospodarstvo 5000 eura, najviše za kulturu i umjetnost 39400 eura, socijalne djelatnosti 4900 eura, a za sport smo izdvojili 25000 eura. Zaštita okoliša i prirode, ove godine udruge civilnog društva prijavile su projekte za koje smo izdvojili 4100 eura, a za zdravlje 7950 eura. 10.000 eura dali smo udrugama civilnog društva koji su prijavili projekte iz područja obrazovanja, znanosti i istraživanja. Na današnjem kolegiju župana razmatrala se i odluka o dodjeli kapitalnih donacija za obnovu prostorija dobrovoljnih vatrogasnih društava s područja Gorskog kotara i sakralnih objekata vjerskim organizacijama. Županija je za tu namjenu osigurala 105 tisuća eura, zaključila je pročelnica Duraj. Neurodegenerativne bolesti u populaciji su jako česte. Trenutno se radi o epidemiji koja će prerasti u pandemiju ako se ne zaustavi, rečeno je na 8. Riječkom forumu o neurodegenerativnim bolestima. Za idućih 20-30 godina će se poduplati broj oboljelih jer duže živimo, drugačija kvaliteta života nego prije i moramo biti svjesni i spremni na sve to. Građevinski fakultet u Rijeci tako će na 2 dana postati sjedište vodećih hrvatskih, ali i inozemnih stručnjaka neurodegenerativnih bolesti.
Forum neurodegenerativnih, riječkih neurodegenerativnih bolesti opet se osmi put održava, okuplja najveće stručnjake koji su jedni od onih koji su postali mnoge potencijalne mehanizme liječenja neurodegenerativnih bolesti poput Alzheimerove bolesti tipa John Hardy koji je tu amiloidnu hipotezu postavio, gdje sad imamo nove lijekove koji se već vani daju, znači protutijela na tu patološku konformaciju. Na skupu će se iznijeti najnovije spoznaje i otkrića u neurodegenerativnim bolestima poput demencije, Parkinsona i slično. Neurodegenerativne bolesti su u velikom porastu. Ne samo otkriće gena, danas imamo ovdje Johna Hardija koji je zapravo jedan od otaca razvoja razumijevanja Alzheimera, nego danas imamo i druge spoznaje o asocijaciji ili vezi između nekih drugih bolesti, na primjer neki virusni bolesti i degenerativne bolesti. Mi zadnjih godina, da kažem zadnje desetljeće, bilježimo trajno poboljšanje u liječenju neurodegenerativnih bolesti, nove metode, nove lijekove, a samim tim i bitno bolje ishode i kvalitetu za naše pacijente. To je naravno zahvaljujući uvođenju novih metoda i novih znanja. Ovakvi su kongresi izvrsna prilika za razmjenu znanja znanstvenika i kliničara na jednom mjestu. Sve ono što slijedi cijele godine nakon ovakvih skupova doprinosi zapravo trajnom unapređivanju kvalitete rada i direktno se reflektira na našu skrb o pacijentima. Simpozij okupio stručnjake iz Francuske, Velike Britanije, Švedske, Italije te izabrane predsjednike Europske neurološke akademije koje se bave neurodegenerativnim bolestima. U sklopu Europskog tjedna mobilnosti na Korzu se zajednici predstavila udruga oboljelih od mišićne distrofije. Riječ je o progresivnoj bolesti koja rezultira mišićnom slabošću, pa oboljeli nerijetko završavaju u invalidskim kolicima. Oboljeli vrlo dobro znaju kako je to ovisiti o tuđoj pomoći, a razumije to i prolaznica Smiljana, koja je svojom donacijom za rukom oslikanu vazicu pomogla ovoj udruzi. Cijela moja porodica i moja djeca koja žive tu, sin radi, kćerka je studirala, poznata umjetnica i cijeli život pomažemo. Mi smo iz takvih porodica, nije da smo baš uvijek imali, a možda uvijek skromno, baš zato što smo uvijek davali i pomagali. A pomoći možete i vi, jer svaka pomoć dobro dođe. Udruga se naime financira kroz projekte. Naša udruga svake godine obilježava tjedan mobilnosti. Ovdje uvijek budemo na Korzu gdje se građani mogu upoznati sa samim radom naše udruge, našim članovima, a i samim tim mi imamo projekt Mobilnost za bolju budućnost u sklopu kojeg članovima osiguravamo prijevoz. Udruga ima 94 člana. Većina ih je u dobi od 30 do 60 godina. Rijetki imaju poslove. Udruga kroz projekte pokušava popraviti situaciju u zajednici. Udruga se financira iz projekata, konkretno projekt Mobilnost za bolju budućnost je financiran od županije i grada Rijeke i ostalih jedinica lokalne samouprave. Tu je i trogodišnji projekt koji je financiran od Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. I sad smo dobili institucionalnu podršku koja nam je dosta važna kako bi sve usluge koje pružamo članovima digli na veću kvalitetu. Ona je financirana od Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva. Uz to, preko udruge ministarstvo financira pomoćnike u nastavi i osobne asistente. Partneri u projektima su im i Primorsko-goranska županija te grad Rijeka. Grad već drugi niz godina uspješno surađuje i podupire udrugu sa mišićnom distrofijom i naravno svi njihovi projekti i programi se uredno prate. I evo ovim putem mogu samo reći da nam je jako drago da su se oni uključili u ovaj tjedan mobilnosti. Biti samostalan i mobilan od presudne je važnosti za svakog člana udruge, jer biti nemoćan i zarobljen u vlastitom tijelu i invalidskim kolicima nije dobro niti za fizičko, niti za psihičko zdravlje. Zbog toga udruga apelira na sve tvrtke i ustanove te urbaniste da pri kreiranju zgrada i javnih prostora vode računa da među nama postoje punopravni članovi zajednice u invalidskim kolicima, koji imaju jednako pravo i potrebu za socijalnom integracijom i ispunjenim životom. Mi koji smo zdravi, kojima je sve dostupno, baš teško možemo razumjeti, tako da nekad kad se stavimo tamo, kad vidimo neke stvari,
onda više cijenimo što nam je sve dostupnije, ajmo reći, nego njima. Sajamska manifestacija Dani Slavonije zamirisala je i obojala trg 128. brigade Hrvatske vojske u Rijeci. Prelazimo lagano u tradiciju, uvijek s jeseni smo, udruga Panonija je u Rijeci i ima svoje Dane Slavonije. Na štandovima doslovno svega, od čvaraka do cvijeća. Imamo raznovrsnu ponudu kao i uvijek, prvenstveno tu su nam suhomesnate ove slavonske delicije, tu su kruhovi ispod peke, ovi drugi konditorski proizvodi, medovi, imamo tu čajeve, tradicijske rukotvorine, da ne bi preskočio neko slavonski kolač. I redom su to već Riječanima poznata lica i proizvodi specifični za Slavoniju. Nudimo naše slavonske delicije od prvog do zadnjeg, imamo sve. Znači od šunke, suhe, kulena, kulen seke, kobasice, slanine, pancete, debele slanine, pa imamo čvaraka, imamo kostiju, pa ušiju. A nakon mesnih delicija treba se i zasladiti. Ali ukoliko ste na dijeti ili izbjegavate slatko, prebacite kanal. Od paprenjaka, salenjaka, kiflica, breskvica, čupavaca, bećara, figara, slavonske ruže imam sa orahom džemom, znači svinjska mast, šape sa orahom, medeni šeširići, kiflice, orah ili džem od šljive, isto se rade sa svinjskom masti kako se i nekad radilo. Za oko i uho zapeo nam je kolač zanimljivog naziva bećar. U njega ide fina krema od žutanjaka na pari, idu suhe smokve i ide orah. Sve po izvornoj recepturi, a gospođa Emica u Novoj Gradišci ima i radionice, a već je 15 godina u ovom poslu. Danas je izlagače počastilo čak i vrijeme na otvorenom. Mi smo već onako ovdje, kako da kažem, mi smo se udomaćili. I dobro smo prihvaćeni i ljudi se raduju kad nas vide i već se tu stvorena velika prijateljstva i poznanstva i tu je jedan fini sad onaj nivo kupac, proizvođač, prodavac. Cijene Riječani prije svega kvalitetu. A naravno, kvaliteta je neupitna, ovo su domaći proizvodi, ovo su manje šaržice, to je ovaj, bez ovih aditiva, proizvodi, to je ono baš onako kao nekad što se radilo. Neki recepti sežu daleko u povijest, a nude prije svega zdravlje. Radimo sve po srednjovjekim receptima. Znači, sirupi i džemovi su vam 10% šećera, sirupi su hladno rađeni, a džemovi 3 minute kuarni bez konzervansa i želatine. A ovo su octevi koji više nisu octevi, već su preljevi za salatu, zato što nisu stavili ni u vrenje. Ali to je i naš cilj. Mi hoćemo ono zdravo iz vrta, što svježije metiti u tegle. Brojne nagrade su i za izlagača koje ponosno ističu, a kad se radi kvalitetno, onda je dovoljna i samo mala žličica za puni okus. Ovo je čak od Svete Hildegard zaboravljena receptura od kupnje i lavande. To ima samo 5% kiselhosti, ali arome su toliko jake da jedna mala žlica je dovoljna za cijelu glavu salate. Neki izlagači kažu nam kako Rijeku i okolicu posjećuju i nekoliko puta godišnje. Riječani su naviknu na nas. Mi već dolazimo zadnji 10 godina ovdje. Riječani su me prije godinama prvi prepoznali, onda smo išli uvijek na zeleni kastav redovno prije korone i tokom korone. Sad, nažalost, sad je elementarnih, nemamo dosta svježeg voća, ali odsad od kupine lavande ljudi jako vole. Ukoliko još niste, možete ponudu istražiti do nedjelje od jutra do mraka, od 8 do 8 u srcu Rijeke. Nakon gotovo 6 godina pauze, jedan od najprestižnijih mjuzikala Sunset Boulevard, odnosno Bulevar sumraka, vraća se na riječku scenu. Glazbeno-kazališni spektakl obogatit će novu sezonu Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca. Unutar programa Doviđenja, dobrodošli. Obnova klasika nastalog prema istoimenom filmu realizirana je na želju gledatelja, koji su s nestrpljenjem iščekivali povratak. Najljepše je kada gledaju takve mjuzikle i danima pjevuše te melodije, požele ga ponovno pogledati, kada ostavimo nekakve emocije. Emocije na daskama koje, kako kažu, život znače, mogle su se vidjeti i na Korzu, gdje su izvođači izveli poznate songove iz mjuzikla, podsjećajući prolaznike na ovaj kultni naslov. Glumica, to sam ja.
Norma Desmond, to je jedan dosta tako komplicirani lik jedne starije glumice njenih filmova, čije vrijeme već prošlo, a ona se nikako ne može pomiriti s time da više nije ta glumica oko koje cijeli svijet pleše. Damir Kežo i Elena Brumini ponovno oživljavaju svoje likove, ali ovaj put u svježem i ponešto drugačijem izdanju. Da produži dalje, život je moj, tek iluzija, nisam ti ja, oslonac što traje. Vidjela sam sreću u daljini, al nestade sve. Prošli put sam uskakala i u roku od 2,5 tjedna sam trebala naučiti cijeli materijal. Ovaj put sam stvarno ulazim u projekt prilično opuštena, punih baterija, potpuno se osjećam spremno. Mislim da je svakako ono promjena u glavama našim. Nekako, barem evo za sebe mogu reći da nekako više pašem toj ulozi. Pred 5 godina sam bio možda dosta mlađi, sad nekako više i razumijem lik koji igram. Budući da su godine donijele zrelost i nova iskustva, Kedžo ističe da bolje razumije životne borbe svog lika, što mu omogućuje dublju i autentičniju interpretaciju na sceni. Za njega bih rekao ono, u velikim financijskim problemima, s druge strane, mada to tako ne izgleda jer njegovi motivi nisu sebični, ali se zapravo ponese jako sebično. Uzbuđenje će donijeti i mlada protagonistkinja koja tek otkriva svijet oko sebe, a koju tumači Elena Brumini. Njezina energija i poletnost unose svježinu u izvedbu, suočavajući se s izazovima okoline koje još ne razumije. Mlada, poletna, ambiciozna i pomalo... Ne razumije baš još okolinu oko sebe. Mislim, ta djevojka ima 22 godine i još uvijek nije nekako izašla van iz svoga sela. Malo po fizionomiji imam sreću da uvijek igram mlađe likove, iako godine moje idu, ali scenske godine nekako ostaju za sad. Imam sreću. Oni koji će svjedočiti ovoj glamuroznoj i nostalgičnoj predstavi uživati će u posebnoj kombinaciji drame i muzike. Sama uvodna scena, kad se ono zastor razmakne i kad onako krenemo svi sa energijom 100% u to jednu brzu, dugu, ali dugu scenu koja za mene traje ono danima, jer mislim da traje nekakvih ono 15 minuta. Osim uzbudljivog početka, kako ističe Kedžo, publiku očekuje i nezaboravni kraj. Posebno mi je draga scena ludila na kraju. Svaki trenutak tog dijela je toliko dobro napisan i dramaturški i muzički. Cijeli musical mi je općenito, ne samo moj lik, nego cijeli musical mi je baš jako, jako prirasao k srcu. Predstava traje 2 sata i 40 minuta s jednom pauzom. Stoga, ako i vi želite postati dio ove kazališne čarolije, premijeru predstave možete pogledati 25. rujna u 19.30 sati u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca. Rijeka ima europskog prvaka. Matija Jurišić postao je prvak europskog prvenstva na brdskim stazama. Jučer sam uspio svoj naslov prvaka Europe na brdskim stazama. Jako puno značilo, još uvijek nisam 100% svjesan šta smo napravili, još uvijek se malo procesuiram, ali da, veliko smo. Naslov prvaka osvojio je na domaćem terenu, na utrci u Buzetu, ali Matija je to odradio suvereno kroz cijelu sezonu, ostvarivši 10 pobjeda iz 10 utrka. Jako smo puno radili ja i cijeli tim iza mene. Uspjeli smo raditi savršenu sezonu, baš nemam stvarno riječi da smo nešto krivo napravili više tako. Reci nešto više o kategoriji, o konkurenciji. Da, prvak sam u Europi u kategoriji 1, to su stvari turistički automobili ili obični auti. Kategorija 2, to su formalni prototipi. Uglavnom, ja sam prvak Europe od svih automobila što se natjecali u godinu. S kojim vozilom si to ostvario? Sa Peugeotom 308 TCR-om, to je tvornički automobil koji se radio Peugeot Sport, inače za kružne utrke, ali mi smo ga prilagodili neke detalje kako bi bio konkurentan ovdje na brdu i pokazao se kao odličan izbor. Povijesni je ovo uspjeh, naslijedio je kao osvajač iz Hrvatske legendarnog Niku Pulića te Tomislava Muhvića koji je prije 11 godina osvojio ovaj naslov.
Treće prvak iz Hrvatske je jedan od najmlađih u povijesti Europskog prvenstva. Tako da jako sam zadovoljan što mogu s ovakvom tu stajati kao prvak Europe. Matija ima tek 21 godinu, a iza sebe ima već niz uspjeha iz godine u godinu. U ovom sportu je 14 godina. Teško zvojiti baš sve uspjehe. Ovo mi je već 14. sezona u ovom sportu. Puno truda, puno rada iza ovog. Sve dovodilo do ovog trenutka. Teško zvojiti nešto posebno. Imam zlatnu kacigu u kartingu, zlatnu kacigu u autima. Najmlađi sam prvak u povijesti prvenstva Hrvatske. Najmlađi stvar zlatne kacige. Pred njim je još duga karijera, no prije svega treba se odmoriti nakon naporne sezone, ali i fešte koja je u Buzetu uvijek posebna uz velik broj navijača u stazu. Nemamo neki detaljan plan za sad razrađen. Sad ćemo tijekom sljedećih nekoliko tjedana razmisliti koji nam je dalji korak i šta ćemo dalje. Osim puno truda i rada uz talent kakav posjeduje, za automotosport potrebno je i puno novaca. Ovo sigurno je jedan skuplji sportova, puno smo uložili financijski i vremenski. Puno odricanja je bilo za ovu sezonu. Dobar dio financiraju sponzori na kojima sam jako zahvalan, to su Tokić i Bartog, i zahvalan sam njihovoj podršci ove sezone, bez njih to sigurno ne bi bilo moguće i nadam se da će mi ovaj tu naslov omogućiti još dalje nekakvu podršku. Tu je i logistika bez koje se ne može. Glavni tim su bili moji mehaničari Paolo Mavričić i Albert Montan. Prošli smo kroz sve ovo skupa, sve puteve, sva odricanja. Stvarno sve su uložili svoje vrijeme u mene i stvarno ne mogu biti zahvalan ikad, ne mogu se na ovom odužiti. Vidjeli smo, tata je jučer bio posebno sretan. Je, bio je jako sretan. Bilo je to apsolutno zasluženo slavlje uz već tradicionalnu bakljadu, a ne sumnjamo kako će nas Matija i dalje uveseljavati s ovakvim uspjesima na ponos i radost Riječana i svih zaljubljenika u automotosport. Rujan je već tradicionalno rezerviran za košarku. Udruga i ono što su uistinu i bili, Marinovi prijatelji, organizatori su 4. po redu Liburnija kupa koji se održao od 13. do 15. rujna u Opatijskoj dvorani koji nosi ime po našemu heroju Marinu Cvetkoviću. Turnir su u petak otvorili Šibenka i mađarski viceprvak Solnoki Olaj Košar Lambda Čapat, gosti iz Mađarske koji su slavili 72:85, dok su drugi na opatijski parket izašli predstavnici sa Kvarnera, naš Kvarne 2010 i slovenski Zlatorog. Kvarne se uvjerljivom pobjedom 72:85, dakle sa 13 koševam razlike plasirao u subotnje finale protiv jakih Mađara. Obično turniri imaju tendenciju rasta kvalitete, no Liburnija je posebna kao i njezin direktor, glavni krivac za sva 4 dosadašnja izdanja turnira, Robert Bobo Jurković, do predsjednik Hrvatskog košarkaškog saveza i predsjednik Kvarnera 2010. Naime, prvo izdanje bilo je na europskoj razini, s Partizanom, Ljubljanskom Olimpijom, Cibonom i Skavolinijem, gdje su između ostalih na klupama sjedili Aco Petrović i najveći među najvećima Željko Obradović Žoc. Pa dobro, uvijek ti je lakše kad se sve završi, kad vidiš da je sve prošlo u najboljem redu. Košarka je bila solidna, mi imamo ono što sam i neki dan rekao isto. Znači imamo jedno malo prokletstvo što je nama prvi turnir bio izuzetno visoke kvalitete, onda ne možeš održavati tu razinu, ali ja mislim opet da je ovo bilo sasvim pristojno i da mislim da je se pokazala i dobra košarka, a što me posebno veseli i iz ovo ružno vrijeme, je ipak se skupilo nešto ljudi i to je uvijek najvažnije da se košarka igra zbog ljudi. Gotovo sve sportske strukture stoje iza ovoga sjajnog projekta što je samo dokaz kvalitete rada. Lijep događaj u Opatiji, po 4. godinu se održava, točno pred početak prvenstva. Zadovoljan sam koliko se ljudi iz hrvatske košarke i iz Europe skupilo i čestitam organizatoru, predsjedniku inače kluba Kvarnera, Robertu Jurkoviću na tome. Samo nek tako nastavi. U sklopu turnira održao se i trenerski seminar, jasno, u organizaciji Hrvatskog košarkaškog saveza za izdavanje trenerskih licenci, sa sjajnim predavačima te brojnim sudionicima koji će u svojem svakodnevnom radu primijeniti stečena znanja i vještine. Izuzetno su bitni, mislim da trenerski posao je takav da trener uči dok je živ. Evo, baš sam i nedavno slušao trenera Svetislava Pešića koji kaže da je to cjeloživotno praktički obučavanje i nauk, tako da evo, jako su bitni ovi trenerski seminari za nas. Subota poslije podne bila je rezervirana za utakmice za 3. mjesto u kojem je Šibenka bila bolja od slovenskog Laškog visokom pobjedom od 111:81, dok su se u finalu susreli domaćini Kvarner 2010 i mađarski viceprvak Solnoki. Mađari su na kraju zasluženo podigli pobjednički pehar. Pa je, mislim da nam je ova utakmica
otvorila oči kako trebamo imati pristup i kako napraviti taj switch u glavama da više nismo drugoligaši. Imali smo danas udar s jednom ozbiljnom ekipom koja je vrh mađarske košarke i koja igra Evropu. I u svakom kontaktu, svakom duelu su bili čvršći, jači, jednostavno mi od početka nismo imali odgovor, ili ako smo se držali dobro prvo poluvrijeme, mislim da smo pustili protivniku previše laganih poena. Sa velikim očekivanjem očekujemo peti Liburnija kup, jer ako nečega ne manjka Bobotu i Marinovim prijateljima, to je energija. Najvažnije je kontinuitet, kontinuitet je najbitniji i mi imamo sad već 4 godine kontinuiteta. Ja se nadam da neće biti nikakvih financijskih, najvažnije jer danas sve moraš plaćati, financijskih problema, a što se tiče energije i volje, mi smo tu uvijek hiperaktivni. Novom premijer ligašu Kvarneru želimo puno sportske sreće u ovoj sezoni, a vas pozivamo u Centar Zamet na svaku njihovu domaću utakmicu. Na jednoj strani iskusnik Predrag Stilinović Stile, a na drugoj Damir Milinović Mlinka. Ne radi se o susjedskom kvarnerskom derbiju, već utakmici 4. kola 2. Supersport lige između domaćina Grobničana i gostujućeg Radnika iz Križevaca. Ovo je prva pobjeda crvenih ove sezoni, pa su trenutno nešto ispod sredine tablice, točnije na 12. mjestu, sa 3 boda, tek bod iza Križevčana. Grobničani su se bolje nosili sa teškim terenom i došli do apsolutno zaslužena 3 boda. Vrlo rano vodstvo domaćina svakako je lakšalo nastavak utakmice. Tako u 8. minuti Grobničani su oduzeli jednu loptu na gostujućoj polovici. Tešović dodaje Pilčiću, kapeten opet vraća Tešoviću, koji je nadmudrio Kopića za vodstvo od 1:0. Od tog trenutka crveni su bili dominantni u svakom segmentu igre. Tako je Filip Batarelo izvrsno odigrao na sredini terena te ubacio Dinu Pozercu, koji izlazi sam ispred Kopića za 2:0. I nakon 2 primljena zgoditka, gosti se ne predaju te imaju nekoliko odličnih prilika. Igrala se 36. minuta kada je Frano Medić sjajnim slobodnim udarcem sa ruba 16-terca bio precizan za 2:1. I time su zaključili prvo poluvrijeme. U 62. minuti Dukađin pokušava sa 10 metara, no Kopić na mjestu. Nedugo zatim, točnije u 65. minuti, Leo Margan izlazi kao pobjednik nakon Kesovog pokušaja. Vratari obaju timova iskazali su se u ovom vrlo fizički zahtjevnom ogledu, tako je Kopić u 72. minuti zaustavio sjajan pokušaj kapetana Dražena Pilčića, ali u 76. minuti bio je nemoćan. Dino Dukađin je bio najspretniji u gostujućem kaznenom prostoru nakon udarca iz kuta, te postavlja konačni rezultat 3:1. U 5. kolu Grobničane čeka gostovanje u Sigetu kod Dragovoljca, dok Radnik ugošćuje Kustošiju.